razgovarate o podjeli ministarskih mjesta, što zapravo podrazumijeva najveću razinu odgovornosti koju neko može preuzeti. Kad si ministar, onda se ne možete sve samo na matematiku. Pitanje je ljudi koje predstavite, pitanje je spremnosti na koheziju, timski rad i pitanje povjerenja. Dakle, mislim da smo ovim tjednima pokazali zajedničku želju da idemo prema tom cilju, da oformimo vladu. Kao što vidite, postoje stranke u Hrvatskom saboru koje su a priori, koje su zapravo, možemo ih podijeliti na dvije. Jedne koje su dobili, išli na izbore s ciljem da ostanu u oporbi zbog nekih svojih lokalnih interesa i jedne koje su izašle na izbore, izgubile, i umjesto da priznaju poraz, odlučile ići zadnjim trzajima svojima političke egzistencije da pokušaju oformiti neku kvazi većinu, ne da dođu u vladu, nego da okupiraju DORH. Dakle, to je jedan novum na političkoj sceni koji smo isto tako zabilježili, koji će ostati njima u nasljeđe, a mi ćemo temeljem povjerenja građana i dalje biti tu, biti na visini zadatka i voditi Hrvatsku naprijed. Jednom, je li Domovinski pokret tražio 20% funkcija? Ne, kažem, deplasirano govoriti o matematičkim izračunima kad je riječ o ministrima. Pogotovo kada govorimo o tome da se i struktura vlade s obzirom na neke nove izazove može promijeniti. Dakle, ako imate neke nove trendove na europskoj sceni i neke nove teme koje su sada primarne, pa čućete sutra. Je li financiranje SNV? Čućete sutra. Naravno da mi uvažavamo i broj mandata, na to je vjerojatno mislio gospodin Penava, kada govorimo o izračunima, ali uvažavamo rezultate izbora i nove partnere u vladi, da ćemo naći kompromis i oko ministara i resora i njihove uloge u vladi. Znači, sutra je dan D. Pa sutra je nastavak razgovora. Ja vjerujem da ćemo postići dogovor. Ako ne, imat ćemo još sastanak. Ali vjerujem da smo jako blizu. Dakle, je li financiranje SNV-a na stolu uopće bilo danas? Danas nismo o tome razgovarali. Nismo o tome govorili. Ono što smo na takav način da bi to bila tema pregovora, ali vidjet ćemo sad, naravno, i u idućim danima razgovori koji će uslijediti. Mi smo nastojimo oko svih tema naći nekakav konsenzus i, kao što sam najavio, prvo ono što smo sada uspjeli apsolvirati kao temu je struktura parlamentarne većine i mislim da ćemo ovaj tjedan, kako smo najavili, biti u prilici objaviti hrvatskoj javnosti i, dakle, sastav nove parlamentarne većine koja će dati potporu Andreju Plenkoviću kao novom mandataru. To je bio dio njihovog predizbornih aktivnosti. Ja se ne mogu vratiti nazad i to poništavati, ali možemo poštovati volju birača i činjenicu da su nas građani obvezali temeljem povjerenja kojim su većinskog povjerenja kojim sam dali da nastavimo pronaći partnere i oformiti vladu. Što je alternativa? Ići na nove izbore? Zašto ne? Zašto? Da, u varijanti kada imate jasnu pobjedu HDZ-a, 20 bodova razlike pred SDP-om, da je nekakav izjednačeni rezultat, onda bi to bilo drugačije. Prema tome, rezultati izbora su jasni, mi ćemo formiti vladu, dogovorit ćemo se oko programskih prioriteta, sutra razgovaramo o strukturi nove vlade i čućete, ja vjerujem, sutra izjave pa ćete biti još više informirani o onim stvarima koje vas zanimaju. Ne mogu sad sve dati odgovore baš danas.